Blaž svake godine inače traje otprilike 7 dana. Mi u sklopu manifestacije godišnje imamo vinske radionice, žilavke, blatine. Ove godine smo imali prvi stupanj sommelijerstva. Ponosni smo na to da možemo da kažemo da smo u 8 godina certificirali 320 polaznika prvog stupnja sommelijerstva sa gospodinom profesorom Šunjićem iz Londona, našim Mostarcom, koji je otišao u svijet i donio znanje ovdje. Evo, tako isto bi se želio zahvaliti rektoru Tomiću koji nas je podržao u projektu. Sveučilište Mostar je s nama u projektu certifikacije prvog stupnja sommelijerstva. Mi se nadamo da ćemo to i nastaviti i da uskoro nam dolaze drugi i treći stupanj sommelijerstva. Slobodno možemo reći da je bio trnovit put i svih ovih unatrag možda čak 4, 5 ili više godina borili smo se da dođemo do zakona o organizaciji tržišta vina. Evo, zahvaljujući Ministarstvu vanjske trgovine i ekonomskih odnosa u suradnji sa Vanjsko-trgovinskom komorom uspjeli smo doći do takvog jednog značajnog europskog zakona koji će našim vinarima osigurati mnogo više stranih tržišta za izvoz ove velike delicije u Bosni i Hercegovini. Proteklih godina naravno moramo zahvaliti i u USAID-u, velikoj organizaciji koja nam je pomogla da uđemo u Vijeće Europe u kuću slavnih kada su u pitanju vina, a to je organizacija Iter Vitis. Jedna mala kruna koju nećemo zaboraviti to je da je grad Mostar dobio Dionisis najveću nagradu kao grad vina u Bosni i Hercegovini. Gledajte, sve ovo što govorimo i napose Vanjsko-trgovinska komora uspostavila vinsku cestu, donijela sve pravilnike i osposobila ih za njihovo funkcioniranje. Možemo sada na koncu i kazati da Blaž kao veliki festival nije više nešto što trebate znati, što morate znati i morate biti dio zapravo Blaža. A za sve nas koji smo dionici ove priče možemo slobodno kazati obećano ispunjeno.